Jer nisam ga ja, ne tvrdim dugo da sam ga upoznala, ali ovu ste baš provuku, ovo je baš provokacija. Zio! Ovo si sad uradio, Zio, i ne možeš nikad. Nemojte vi biti. Sad će ovo uradio i štikad. Od ležat ćeš ga Allahan. Moris, nemojte. U glavu. Ne, išao je na Arijanu. Nije to kriminalac. Vidi bijednika, jel bijednika. Ali evo, ima i svjedoci. Nemoj brisat, pogledaj. Šta sam mu rekao, odležat će ga i odležat će ga. Mora ga odležat, ko će drugi? Ovaj zadnji svjedok je baš bio. Ona prva tri, taman čovjek, on ta smisla. Ste vidjeli šta smo mi doživjeli? Vjerujem. I ko je nama vjerovao prije 6 godina? Niko. Pa vidite sad. Vi kad budete spremni, recite da počnemo. Nismo spremni. Kako se vidjeli? Može. Može, evo, danas smo imali priliku vidjeti i bar zaštićenog svjedoka, posebno zanimljivo svjedočenje ovog posljednjeg svjedoka koji je iznio niz optužbi vezano smo i na koruptivne, nezakonite radnje i MUP-a kantona Sarajevo i tužilaštva. Evo, kako vi komentirate sve ovo što smo imali? A evo danas smo imali heroja u sudnici. Znači, zaštićeni svjedok M16 je heroj. Čovjek je sve ispričao i da je morao pobjeći u penziju i sve. Žao mi je što narod neće saznati o kome se radi, da vide da ima čestitih i poštenih ljudi. Evo, svi su danas svjedoci bili, M8 je dobar bio, M8 je svjedočio na kantonalnom sudu i tamo je bio korektan. Prvi svjedok, asistent obducenta Žuje, ovo mi je najteže palo kad je rekao, kad je otkrio Dženana i podsjetio ga na njegovog sina, da liči da mu je teško bilo. Znači, čovjek uradi 200 obdukcija godišnje, ali da mu je ova teško pala. Znači, narod mora da zna da ovo neće stati, da se radi o ubistvu. I danas smo to čuli više puta u sudnici. Vidjeli smo heroje u sudnici i vidjeli smo nemoć advokata. I pitam se, evo, čudno, zašto neki imaju 2 advokata, nemaju ni jedno pitanje. Nemaju šta pitati. I evo ja poručujem Zijadu Mutapu i Hasanu Dupovci. Samo sam gledao u Hasana kad je pričao ovaj zadnji svjedok. Njegove reakcije i ponašanje, toliko su jadni, bijedni i nemoćni. A šta su bili spremni uraditi? I evo poručujem i Zijadu Mutapu i Hasanu Dupovci, odležat ćete ga Allahan. Ovo se privodi kraju, ovo ide kako treba. Nisu oni ovome nadali da ćemo uspjeti doći do ovdje. Ali evo pokazali smo ih da možemo. Uz pomoć medija, uz pomoć građana i hvala svima, ali stićemo do kraja sigurno. Gospodine Feragit, evo čuli smo što je rekao gospodin Memić, ali prije evo nego što i vi se očitujete o današnjem ročištu i vašim utiscima današnjeg ročišta, evo upravo smo mi novinari svjedočili jednoj, tako reći, gotovo incidentnoj situaciji kada je gospodin Mutap, kojeg mi smo evo odmah u prvi mani prepoznali, uprkos prostoru velikom sa kojim je mogao proći do izlaza iz kruga, iz dvorišta suda Bosne i Hercegovine, dodirnuo Arijanu Memić, bukvalno pored nje prošao, primijetila se njena uznemirenost. Vidjela sam da i vi dolazeći iz zgrade suda da ste to primijetili. Kako ste doživjeli? Pa ja sam to doživio kao provokaciju koju ćemo na narednom pretresu sasvim sigurno prijaviti predsjedniku vijeća sudiji Branku Periću, jer ja sam već danas rekao, mi 6 godina trpimo i prijetnje, i uvrede, i omalovažavanje. Ali ovo je bio direktan atak na Arijanu Memić. Dakle, prvooptuženi Zijad Mutap je imao mogućnost da prođe okolo, ali namjerno i ciljano se provukao između kamere i dodirnuo, odgurnuo Arijanu Memić. Dakle, to je bio očigledan cilj je bio da isprovocira cijelu situaciju. Mi ćemo to prijaviti vijeću, ja vjerujem u ovo vijeće da će uspjeti iskontrolisati situaciju, kao i što vjerujem u gospodina Moriza Memića da se ništa nemilo neće desiti, bez obzira na ove riječi koje je uputio Zijadu Mutapu, da će odležati. Dakle, da li će odležati ili neće odležati, o tome će odluku donijeti sud. Ali pravo je oštećenog, ja sam više puta o tome govorio, i da pretjeruje. Jer ovo što trpi porodica Memić i što ja trpim svih ovih 6 godina, ovo je do sad neviđeno. Ali evo, imali smo danas priliku da čujemo svjedoka M16 i ja mislim da se svi slažemo da za korupciju u pravosuđu od sad možemo koristiti šifru M16. Dakle, ako kažemo M16,
da se zna na šta mislim. Mislim, ovo je nevjerovatno. Dakle, to su stvari o kojima mi govorimo 6 godina, ali je nevjerovatno da neko ko radi u instituciji koja se bori za poštivanje zakona, da kaže da mu se ne samo zbog slučaja Memić, nego zbog čitavog niza ranijih slučajeva gadi ući u instituciju u kojoj radi. O tome govori i međunarodna zajednica, o tome govori i gospodin Pribe, o tome govori i Europska komisija i to je onih 14 prioriteta, a prvi i najvažniji prioritet je uspostaviti vladavinu prava. To je ono što Bosni nedostaje, ali se nadam, ova borba je veliki korak, isto kao i predmet Dragičević. Prije ili kasnije, ja sam ubijeđen da moramo doći do istine. Ovaj današnji iskaz zaštićenog svjedoka M17 nekako nas je nekako doveo i do samog tadašnjeg vrha MUP-a kantona Sarajevo, konkretno do komesara Vahida Ćosića i do glavne tužiteljice u tadašnje vrijeme kantonalnog tužilaštva Dalide Burić. Tako je. Dakle, ja sam imao čitav niz ovih saznanja i ranije, naravno zbog toga što se suzdržavam da komentarišem stvari koje se nisu još čule u sudnici. O tome nisam nikada javno govorio. Pa evo, svi zajedno možete zaključiti da su te informacije saopštene kome treba, istraga se nastavlja, pa nećemo sad komentarisati čiji je rukopis, ko je kome predao, kako je ko trebao reagovati, ali evo, ja sam više puta rekao, u institucijama pravosuđa umjesto tužilaca i policajaca sjede kriminalci, dakle ljudi koji su imali jasne dokaze, koji su trebali provesti adekvatnu i odgovarajuću istragu, ali iz ovog današnjeg svjedočenja svjedoka M16 je više nego jasno da je namjera cijele te grupe ljudi, zato je krivična prijava podnijeta protiv 45 lica, dakle bila da se zataška ubistvo Dženana Memića i to po svaku cijenu. Dakle, nije bitno što postoje dokazi koji govore drugačije, naredba je glasila zataškati ubistvo. Dakle, to dolazi iz vrha i zbog toga ova istraga i njen nastavak ima itekako veliki značaj. Možemo li uskoro očekivati, evo na osnovu svega ovoga što slušamo i na ovom predmetu, podizanje optužnice za ubistvo Dženana Memića? Pa mi smo svjedoci, ja sam prošli put rekao, mi smo svjedoci toga da se tužilaštvo nikad nije oglasilo na način da je reklo, mislim na tužilaštvo BiH, da ne vodi istragu o ubistvu. Sad ne mogu vam konkretno odgovoriti na to pitanje, jer bi ga trebalo uputiti glavnoj kantonalnoj tužiteljici Sabini Sarajliji, koja se sad nalazi u vrlo nezgodnoj situaciji. Kad bi se mene pitalo, ona bi bila pozvana na disciplinsku odgovornost pred uredom disciplinskog tužioca, jer imati presudu Vrhovnog suda, a ovakva saznanja i ne voditi istragu za ubistvo gdje se istraga mora voditi promptno, to je kockanje sa karijerom i ja mislim da to mora biti sankcionisano. A evo vidjet ćemo, čuo sam da je pozvana za danas u ovaj parlamentarni odbor, pa se nadam da će neko to i pitati. Mislim, ovo je sve skupa katastrofa, dotakli smo dno, ali evo sad je svima jasnije zašto smo mi započeli ovu borbu. Dakle, i slučaj Memić i slučaj Dragičević su dva slučaja za koje je gospodin Priber rekao da su test za BiH pravosuđe. Evo, danas ste mogli dobiti potvrdu da je to stvarno tako. Hvala vama. Naravno. Ja sam Naida Ribić, radio BiH Dijaspore, dolazim iz Holandije. Mislim da sam jedna od rijetkih koja je prilikom suđenja tu. Pratim cijelo vrijeme Muriz, evidentno sam vas medijski pokratila, ali sam ostala bez daha danas slušajući na licu mjesta svjedočenja. Živim 30 godina u Holandiji i ne mogu da pojmim da postoji ustanove gdje dolaze zaposlenici da kaže nisam nikomu vjerovano. Mi koji živimo u pravnim državama. U jednom momentu je advokat vama obratio i rekao da odbacujete, da mu smetate, iako bi niste progovorili jednu riječ. Da li to govori o nemoći? Da li to pokušava da kažete, da koncentrišete, a niste progovorili čak ni jednu riječ? Zašto? Pa gledajte, dakle, red u sudnici održava predsjednik vijeća. Da sam ja bilo šta govorio, predsjednik vijeća bi to primijetio koji me vidio cijelo vrijeme. I nakon toga je predsjednik vijeća rekao da nije ništa primijetio. Dakle, to je samo jedna u nizu od provokacija koje mi trpimo svih ovih 6 godina. Dakle, to treba da služi na čast advokatu Goranu Dragoviću. Ja sasvim sigurno radim svoj posao vrlo profesionalno, vrlo predano, pa mogu i njega pozvati da na takav način samo radi svoj posao. Znam da im nije lako, poštujem pretpostavku nevinosti, ali kao što se kaže, dokazi govore svojim vlastitim jezikom. I danas smo u sudnici čuli da je to tako. Hvala vama.